Osobno sam pripremao niz projekata iz poljoprivrede, iz IPARD fonda i tu imamo niz uspješnih projekata koji su pripremljeni, prijavljeni, provedeni. Dan danas ti poljoprivrednici, ta obiteljska poljoprivredna gospodarstva zapravo rade, žive, planiraju nove investicije, planiraju nove projekte. Jedan od njih je i Stipo Velikanović iz Trnjana. On i njegova obitelj već su više od 20 godina u voćarstvu. Ovdje se nalazite na voćnjaku OPG Velikanović u Trnjanima, površine 5 hektara. Na te površine 5 hektara nalaze se tri sorte, to je Fuji, Zlatni Delišeste i Ajdaret. I upravo je ovaj voćnjak niknuo zahvaljujući IPARD-u. Kandidirali su projekt u sklopu mjere 101 ulaganja u poljoprivredna gospodarstva. Vrijednost projekta se negdje, što moja sredstva, što smo išli sa kreditom, negdje preko 2 milijuna kuna. U tom programu IPARD-a smo išli na podizanje nasada, nove sadnice, stupove i mreže protiv tuče, sustav za navodnjavanje, ograda i uzeli smo stroj za branje jabuka, takozvani plukotrak. Rotira. Za nepredvidive ljetne tuče tu je sada kvalitetna mreža, a u godini kakva je ova, pitanje je kakav bi plod bio da nema navodnjavanja. Ovo je jedan programator što se tiče navodnjavanja, pomoću kojega mi određujemo koliko hoćemo vremenski da nam sekcija jedna navodnjava. Meni se negdje pumpa pali oko 10 navečer i radi do 6 ujutru. IPARD zahtjeva disciplinu, no tko poštuje propise i pravila igre, kaže Velikanović, ne mora se bojati kontrola. Jer tu imamo tri kontrole, ja kažem nek bude 333 kontrole, ko radi ok, i to je ok, jer ljudi neki su išli, misle dobit ću 50% pa će kupiti novog BMW-a, toga nema. Tri dana su tu dečki iz agencije bili u kontroli, znate kad su ovu gore svaku kopču na mreži brojali. Svaku sadnicu moralo je biti ni jedna više, ni jedna manje. I sve je bilo, što kažu, ok. Kad je prošlo, kaže svaka čast, svaka kuna koju ste dobili, uloženo je u to. U toj cijeloj priči mi je puno pomogla firma CTR. S početna 2 hektara 96. obiteljski voćnjak danas se djelomično i europskom novcu prostire na čak 20 hektara. Da nije bilo tih sredstava, ja možda bi imao 5, 6, 10 hektara, ne bi sigurno imao 20. To je velika pozornost. Zamislite sad kad vama neko da 50 ili 60%, to. A ovo da je komplicirano, ne znam šta bi rekao, komplicirano je možda za onoga koji možda nešto misli što se tiče smutiti. Ali ako hoćeš i ako imaš viziju, hoću to i to i to, i ja ću to nastaviti raditi, onda nema problema. Nema ljepšeg osjećaja nego kada ta investicija za koju smo se borili, za koju smo ishodili bespovratna sredstva, kada ona i nakon 3, 4, 5 godina i dalje živi i ostvaruje, i zapravo putem takvih projekata se oplemenjuje život i u našim općinama i na području cijele županije. A upravo je obitelj Velikanović dokaz za to, jer očevim stopama danas idu i djeca koja će nakon fakulteta nastaviti raditi na obiteljskom voćnjaku. U pripremi je još jedan projekt koji će kandidirati na mjere ruralnog razvoja. Planiramo ovaj stari nasad prvi koji sam spomenio, 106-icu krčiti i podizati novi nasad na podlozi M9, ovakav nasad kao što vidite ovdje. I išli bi još na hladnjaču, na ulokomere, negdje 1000 tona kapaciteta. Vrijedan trud i rad ovdje se isplati. Uz uređenje hrvatsko tržište bilo bi još lakše. Kvalitetu njihovog proizvoda prepoznaju i oni najzahtjevniji, pa se jabuka iz Trnjana danas jede u zemljama zapadne Europe.